Evo, ja sam danas htio da posjetim ove vrijedne proizvođače koji su pokazali ovom proizvodnjom da znaju i žele proizvoditi. I Ministarstvo poljoprivrede Federacije će ovakvim proizvođačima dati punu podršku da budu još uspješniji proizvođači, a isto će tako pomoći da ovaj proizvod se nađe na domaćem, a isto tako na inozemnom tržištu, kako bi naši državljani svoju sposobnost mogli pokazati u svojoj domovini, jer gdje god odu u svijet su jako uspješni, a do sada jedino u svojoj domovini nisu mogli svoju uspješnost dokazati.